ako uzmeš koji dan prekovremenog plaća tjedna zna biti veća od mjesečne hrvatske plaće. Ja sam Lovro Rajlić, radim kao skladištar u irskoj firmi Musgrave i ovo je moja priča. Imam 27 godina, prije sam živio u Zagrebu, sada naravno živim u Irskoj, u jednom gradiću koji se zove Trim, jedno 45 minuta vožnje do Dublina. To skladište u kojem radimo, najveći distribucijski centar u cijeloj Irskoj za mješovitu robu, za dućane. Čuo sam da u Irskoj visok životni standard, te sam došao na ideju da ja odem u Irsku raditi. Nudili su dobre uvjete, sve ono što je predstavlja problem kad ideš raditi u drugu državu van, oni ti to u biti riješe. Imali su dane otvorenih vrata u Zagrebu. Kad sam otišao na te dane otvorenih vrata, najviše me se dojmilo otvorenost ljudi što su bili tamo. Odmah sam imao i intervju na engleskom jeziku. I onda ja nakon toga uopće nisam više imao dvojbi. Znao sam da ću kroz 3 tjedna otići u Irsku i da će to biti to i da ću ja raditi tamo. Kao dječak nisam imao prevelikih planova što ću raditi u budućnosti. Znam da sam bio jako dobar u ovim tehnološkim stvarima, na računalima. Pokušao sam ići na fakultet za to, ali nije išlo. Učenje jednostavno nije za mene, štrebanje na pamet. I onda tako sam radio ove šljakerske poslove po Zagrebu, shvatio da od toga nema ništa i otišao za Irsku gdje za isti posao plaća duplo ili trostruko veća, a cijena hrane je ista kao i u Hrvatskoj. O Irskoj svi znamo. U Irskoj svaki Hrvat prič je bar jednom rekao u frustraciji kako će on otići u Irsku jer je tamo život puno bolji nego ovdje. Tako da sam ja već dugo godina znao za tu ideju da se tamo može otići radit. Kada sam to rekao svojoj obitelji doma, naravno bio je mali šok. No, moji su razumni ljudi i to brzo su se navikli na novo stanje stvari. U Hrvatskoj sam najviše bio nezadovoljan niskim plaćama. Ne samo to, nego na poslu je općenito vladala drugčija radna atmosfera nego što u ovoj trenutno firmi u Irskoj. Naprimjer, bilo koje je većina skladišta u Zagrebu, koliko ja znam, bila su neuredna, ili se u njima i previše radilo, ili su šefovi bili grozni. Uvijek nešto negdje je falilo uvijek. U Hrvatskoj nema, ja mislim, apsolutno ništa što bi neko ko nije završio fakultet mogao tražiti. Ja sam jedan dan došao s posla, tražio oglase na moj posao i ugledao sam oglas za irsku firmu Musgrave, skladište, traže radnike, dobri uvjeti i organiziraju dane otvorenih vrata u Sheratonu. Ja sam tamo otišao, tamo su bila dva Hrvata što tamo rade i šefica ljudskih resursa i tamo sam s njima imao razgovor. Odmah su me zaposlili, kupio sam avion, oni su me u Irskoj dočekali sa taksijem, odveli me u hotel i kroz par dana sam počeo raditi. Na pomisao da ću otići iz Hrvatske nisam pre burno reagirao, zato jer znam da me gore čeka dobar posao sa visokom plaćom i da ću ovdje dolaziti svakih par mjeseci na godišnji odmor i da je to dovoljno. U Irsku nisam htio ići na svoju ruku jer je preteško naći smještaj. Čuo sam od ljudi koji su tamo išli i na kraju su bili prisiljeni vratiti se baš zbog toga. Musgrave mi je još u Zagrebu obećao smještaj i ja kad sam otišao, to je sve bilo ispunjeno. Taj dan let mi je bio u popodnevnim satima. Sletio sam u Irsku u predvečernjim satima. Tamo me dočekao taksist koji me odmah do mog smještaja doveo, koji je bio onako kako je obećano i odmah sam
se osjećao sigurno i da, da je to to. Kad sam došao, bilo je još gore, već puno ljudi, uglavnom Hrvati, pa imali smo tamo zajednicu, pa još i po društvenom pitanju nije patilo ništa. Radno okruženje u Irskoj je veoma pozitivno, radi se, nema nedozvoljenih pauza, svaki nered se očisti, radi se određenim tempom kojeg treba zadovoljiti, nema zabušavanja, za razliku u Hrvatskoj gdje je obrnuto. Imamo tamo dosta slobodnog vremena, radi se najviše 40 sati tjedno, nekad i manje, puno slobodnog vremena za odmor i za, ono, za one koji žele. Živim u gradu gdje ima društvenog života za one koji žele. Ja osobno odlučim samo odmarati doma. Prosječna plaća za jednog skladištara u Hrvatskoj ne može biti veća od 6.500 kuna, dok je moja plaća u Irskoj 1.800 eura mjesečno, trenutno. Baza, bez prekovremenih, bez bonusa. Skladište zapošljava iz više zemalja ljude, najviše ima Hrvata. U skladištu su po redu Hrvati, pa Poljaci, pa su tek onda Irci. Dakle, čak i za one koji ne znaju engleski, bi se snašli u mojoj firmi jer se u skladištu praktički priča hrvatski. Ja mislim da firma zapošljava puno Hrvata jer su Hrvati dobri radnici, a i s obzirom na to kakav je životni standard u Hrvatskoj u usporedbi sa Irskom, ja mislim i da puno Hrvata i želi otići tamo. Kada čovjek dođe u Irsku za firmu i kada se situira u smještaju i kada se dogovori kad mu je prvi dan na poslu, on nije odmah bačen u vatru da radi, nego naravno postoji obuka. Obuka je i za radnike u skladištu i za vozače. Obuka traje više tjedana, ovisi što se radi, sa trenerima koji su jako susretljivi. Za one koji ne znaju toliko engleski, ima i Hrvata koji održavaju treninge u firmi. I čak i ako se u tome ne snađeš prvi put, ljudi ti izađu u susret i razumljivi su i svakom daju dovoljno vremena da se uhoda. Mora se na poslu ispuniti određena norma, ona nije zahtjevna za ispuniti i ako ju se ispuni i ide preko nje, dobiva se bonusnu plaću. Ne samo to, firma primijeti radnika koji je pošten i koji marljiv i stimuliraju ga sa novim položajima, sa napretkom, sa većom plaćom, kao što sam već rekao. Ja radim dva posla. Na početku dana prikupljam narudžbe za dućane, a kasnije vozim viličara, dakle spuštam palete, punim police, šaljem palete na dostavu. Na kraju dana odjavimo se sa sustava i bus nas odvede doma. Firma ima kantinu u kojoj se nudi i doručak i ručak pod subvencioniranim cijenama. Fin ručak, najedeš se za jeftino i vani ima mjesto gdje se okupimo i pričamo. Radi se 40 sati tjedno, za one koji žele dodatni izvor zarade često se nude prekovremeni sati koji znaju biti plaćeni dvostruko ili trostruko na određene blagdane. Ako uzmeš koji dan prekovremenog plaća tjedna zna biti veća od mjesečne hrvatske plaće. Musgrave mi je promijenio život na način da sam se osamostalio i na način da nisam nikad imao novaca koliko sad imam i ne bi se nikad vratio osim za godišnji. Prevelikih planova za budućnost nemam jer mi je u Musgraveu trenutno odlično i svoju odluku da idem raditi za njih ne bi vraćao i ne bi mijenjao za išta.